treći, četvrti, u tome ili ne, ali jednostavno donijela sam zahtjev, odnosno zaključak o izglasavanju nepovjerenja troje članova mjesnog odbora. Trenutni pristanak dovoza bio otpad na odlagalište jer užasno smrdi, o tome nisu željeli uopće raspravljati i nisu se s time složili, onda je nastao kaos u mjesnom odboru. Znači, kaj je Lakonski stag? Kam bi? Bedeković, predsjednica udruge Eko Tišina iz Jakuševca, mještanka koja živi već tamo 40 godina, odnosno cijela moja familija, moja obitelj. Znači, moj suprug vam sad ima 60 godina i od kad se rodio smeće se vozi, odnosno odlagalište je tamo na toj lokaciji. Ono što danas želimo poručiti, imali smo sjednicu mjesnog odbora u srijedu, gdje je došlo maltene skoro i do fizičkog incidenta, gdje ja sjedim u mjesnom odboru, ali imam osjećaj da sjedim kao gljiva. Svi naši prijedlozi, naši zaključci koji idu prema mjesnom odboru, znači svi prijedlozi naših mještana, oni se ne uvažavaju. Dva mjeseca već širi se nesnosan smrad na odlagalištu, odnosno bio otpad se vozi, kontaminirani bio otpad se vozi na vrh odlagališta, gdje se preko noći tako ostavlja otvoreno bez da se zatrpava zemljom. Ujutro kada radnici dođu u 4:30 ujutro, kad oni krenu to razgrtati, nesnosan smrad do 1-2 sata popodne, jednostavno ne možemo ni otvoriti vrata, peče vas za grlo, na povraćanje vam ide, to jednostavno više ne možemo trpjeti.